Za održavanje i poboljšanje kvalitete života oboljelih od multipla skleroze ističe se najadekvatnija je imunomodulatorska terapija. Mnogi oboljeli pomoć traže u alternativnim metodama koje u našoj državi nisu legalne. Ne možemo dozvoliti da u ovom trenutku, kada je to potpuno nelegalno, na ulici, na tržištu, dileri oblače bijele mantile i daju lažne nade ljudima koji su oboljeli od multiple skleroze u ovom trenutku sa preporukom da trebaju to da rade. Nikako. Što se tiče nas kao struke, mi naravno nismo protiv, ali moramo znati da po svjetskim smjernicama kanabinoidi, odnosno derivati medicinskog kanabisa, se koriste tek kada standardna terapija simptoma bolesti, ne bolesti, ne liječenja bolesti, ne daje rezultate. Alternativnom načinu liječenja ipak se prepustio Irfan Ribić. Skoro 4 godine ilegalno nabavlja ulje kanabisa, kojemu je, kaže, pomoglo kada lijekovi nisu. Uvijek volim ponoviti tu svoju rečenicu, bolje ilegalno živ nego legalno mrtav, i zaista živim za dan kada ću se samo jednog dana probuditi, osvanuti kao neki slobodan čovjek, pritome liječiti se s onim što mi je spaslo život. I preporuke Svjetske zdravstvene organizacije su da se u svim zemljama omogući liječenje uljem kanabisa, a podršku je prošle godine dao i Evropski parlament. Nedavno je to, čini mi se, među posljednjim i Francuska uradila, i to će se desiti i u Bosni i Hercegovini. Ono što mene raduje je da ne postoji otpor ni jedne institucije, ni jednog nivoa vlasti, samo se traži način kako to uraditi. Znači, da li izmjenom zakona ili pravilnika, ja mislim da će se morati mijenjati zakon. Ministarstvo civilnih poslova Bosne i Hercegovine sukladno zakonom definiranim nadležnostima poduzima sve aktivnosti kako bi se proces legalizacije primjene kanabisa i kanabinoida u medicinske svrhe realizirao na najbolji način. Dok nadležni ne urede ovo polje, oboljeli će kao i do sada lijek tražiti na ulici.